U nastavku emisije slijedi nam još jedno gostovanje. S nama je u studiju vukovarski branitelj Damir Plavšić. Dobro jutro, dobro nam došli. No prije nego se bacimo na razgovor, pogledat ćemo reportažu koju je o njemu snimila naša kolegica Snježana Bačić. Vukovarac Damir Plavšić 1991. bio je student druge godine veterine, kada je napadnut njegov grad. Nije dvojio. Dragovoljno je otišao na prvu crtu bojišta. Nekako sam se žurio što prije položiti taj zadnji ispit i to sam uspio u 6. mjesecu i odmah sam nekako za svojim srcem krenio u svoj rodni grad Vukovar i odmah sam se priključio obrani grada, odnosno zboru Narodne garde. Malo mi je bilo teško, ja sam odlazio u Vukovar, a tisuće muškaraca i ljudi izlazili su iz Vukovara, ali evo, sa mnom su kasnije došli i dragovoljci iz cijele Hrvatske i Bosne i Hercegovine. I to je to zajedništvo hrvatskog naroda. Preživio je najkrvaviji punkt, Sajmište. Zajedno s jednim suborcem uništio je prvi tenk u Vukovaru. Bio je u 3 srbijanska logora, Stajićevu, Nišu i Sremskoj Mitrovici. Osim što je bio ranjen u ratu, 60% je ratni vojni invalid, jedva preživio nemilosrdne torture logora. Dosta sam se teško razbolio i nekako nekoliko tjedana sam bio jedan od rijetkih zarobljenika kojemu je doktorica dolazila u sobi, jer sam ležao u sobi, davala mi je injekcije antibiotika, čak nekakvih miksova antibiotika, jer ne znam kako, dobio sam valjda od tog premlačivanja upalu srčane maramice. I onda su se nekako trudili u prvoj razmjeni, koja je bila je 27. ožujka 92. godine, da me što prije pošalju u razmjenu, jer vjerovatno su očekivali da ne bih umro tamo, pa evo, da me se što prije riješe. Kad je došao u Zagreb, susreće majku, koja je također bila u logoru. Otac mu je ubijen na Ovčari. Kao prognanici ostaju u Zagrebu. Damir nastavlja studirati i to ga je spasilo od PTSP-a. Puno učenja, puno štrebanja. I evo, zapravo mi je to pomoglo, jer sam se odmah vratio tome učenju. Nekako su mi se misli usmjerile na nešto drugo što nije bilo toliko vezano za rat. To mi je puno pomoglo da ostanem psihički stabilan. Naravno, uz studiranje išao sam redovito na liječenje, na rehabilitacije i sve. Osim veterine, završio je agronomiju, te poslije diplomski studij na Ekonomskom fakultetu. Zaposlio se u Ministarstvu obrane i glavnom stožaru oružanih snaga. Završio je sve razine vojne izobrazbe, kao i zapovjednu stožernu školu. Zatim je, ne njegovom voljom, umirovljen u 35. godini. Nastavlja pisati knjige, do sad ih je napisao 3. Prema jednoj snimljen je dokumentarno igrani film. Prema drugoj je zajedno s kolegom Damirom Markušem napravio predstavu kojem učenicima osnovnih i srednjih škola prenosi istinu o Domovinskom ratu. Nažalost, kažem, naša djeca i mladi gotovo ništa ne znaju o Domovinskom ratu. Oni ne znaju kroz što su sve prolazili hrvatski branitelji kada su sudjelovali u tim ratnim događanjima, kada su branili Hrvatsku. Baš me to ponukalo da montiram takav film gdje bi im upravo to pokazao. Običnog malog čovjeka koji ide u nemoguću misiju, dakle koji se sa puškom suprotstavlja tenku, oklopnom vozilu, i koji bez obzira na znanje da će sigurno poginuti, on svejedno ide i bori se protiv te neprijateljske sile koja ga napada. S predstavom su obišli našu zemlju i svijet. Unatoč proživljenim strahotama rata i zarobljeništva, svojim radom želi poručiti, prvo svojoj djeci, onda i ostalima, da se ratom ne rješavaju problemi. Poziva na mir, oprost i zajednički suživot. Ali neke se žrtve moraju cijeniti i nikada se ne smiju zaboraviti. Još ću jednom ponoviti ovu zadnju rečenicu, nikada se ne smiju zaboraviti. Damir Plavšić, kao što ste ga imali priliku vidjeti i u reportažu, s nama je danas u studiju. Još jednom dobro jutro. Ovo je bila jedna kratka priča o vama, a kako je kolegica rekla, dokumentarni film i predstava koju ste režirali imala je svoju 199. izvedbu u mjestu Sibinje u Brodsko-posavskoj županiji. Dakle, 200. samo što nije. Tako je. Ali, nažalost, još uvijek ne znamo gdje ćemo biti, jel da? Zašto? U koje mjesto će nam biti 200. Pa mi funkcioniramo tako da nas iz nekog grada, općine i škole
pozovu i onda mi pošaljemo plan organizacije, kako to sve treba biti organizirano, tako da nemamo još poziv za 200. Ali evo, ovo je jedina ovakva predstava ovakvoga tipa koju je do sad pogledalo više od 96.000 ljudi u cijelome svijetu, a u predstavi je nastupalo više od 9.600 izvođača, folkloraša, glumaca, ansambala i tako dalje. E sad imate jedan zanimljivi koncept vašeg glazbenog scenskog spektakla, da se povezujete dakle s kulturno-umjetničkim društvima u mjestima gdje gostujete. Pa kako to izgleda u naravi? Pa vidite, to je jako važno zbog toga jer prije svega... Na neki način i publika postaje sastavni dio spektakla, interaktivna je predstava. Upravo to, predstava je interaktivna, ali na ovakav način da folklorni sastavi sudjeluju u našoj predstavi, želimo zapravo potencirati njegovanje te naše hrvatske kulturne narodne baštine. Jako nam je bitno zbog toga jer želimo da djeca pogledaju te njihove odrasle, te njihove plesove, pjesme, da to ne bi bilo zaboravljeno, jer to je jako važno. A sa druge strane, jako je bitno jer na takav način djeci dajemo poruku da je hrvatski narod koji je simboliziran u ovim našim folklorašima i hrvatski branitelji da su zajedno u tome i domovinskom ratu i kroz lobiranje po svijetu stvorili nakon 888 godina slobodnu i neovisnu Hrvatsku. Evo, rekli smo nešto o tome tko sudjeluje u predstavi, 96.000 ljudi i više od toga je pogledalo predstavu. Recimo nešto o samom konceptu, kakva je to predstava? Iz naslova se da dosta toga iščitati, ali evo, kako ste vi zamislili? Tako je. Moj kolega i suborac Damir Marko Škutina i ja napisali smo dvije knjige o bitki za Vukovar i razmišljali smo na kakav način se približiti djeci i mladima. Djece i mladi su danas vizualni tipovi, njih više zanima gledanje filmova, igranje, igrice i to, a sada dođu na neku suhoparnu promociju knjiga, to nije zanimljivo. I onda smo snimili tri filma. U filmove smo ubacili specijalne efekte. Sve projekcije se rade u potpunom mraku, tako da gledatelj, kada gledate naše filmove, ima osjećaj kao da je negdje tu, u tim događanjima koja se prikazuju u filmu. I evo, na takav način smo drugačiji od drugih postali interesantni djeci i mladima. A evo, zahvaljujući tome, jedino naša predstava u Hrvatskoj ima posebnu dozvolu i suglasnost Ministarstva znanosti i obrazovanja i Agencije za znanost i obrazovanje, što nam otvara vrata i pristup djeci. Predstava je edukativnog karaktera i evo, idemo. I rekli ste nam, dok smo gledali reportažu o vama, kako se o Domovinskom ratu danas u školama stvari ne uči dovoljno. To i jeste problem zbog kojeg smo pokrenuli čitavu ovu inicijativu. Naša djeca u osnovnoj školi o Domovinskom ratu uče samo u 8. razredu. Na kraju školske godine moja kćer uči iz udžbenika o povijesti, ima samo 8 stranica sa fotografijama. I mi kada održimo našu predstavu u nekom mjestu, imamo po 300, 400, 500 djece, postavim na početku jedno vrlo jednostavno pitanje. Zna li mi itko djece od vas nabrojati samo 2 heroja Domovinskog rata? Onda u prostoriji nastane muk. Evo, to je taj poticaj dok smo još živi koju godinu, jer prosjek života branitelja jeste 51 godina i nekako se trudimo još ovu koju godinu da što više toga prenesemo djeci i mladima. Jer djeca i mladi ne mogu biti ponosni ni na svoje branitelje kad ne znaju što su ti branitelji prolazili tijekom Domovinskog rata, ne mogu voljeti Hrvatsku i tako dalje. To otvara se puno problema. Jako ste fokusirani na djecu i mlade, što je i ispravno. Kako bi vi možda integrirali učenje o Domovinskom ratu? Na koji način, osim evo ovako predstavom, pristupiti upravo njima? Koncept koji je zamišljen sada u novije vrijeme u okviru kurikuluma dobar je. Međutim, ipak malo treba proširiti to što se nalazi u udžbenicima i s povijestima i učiniti interesantnim djeci. Na koji način? Na koji način? Pa evo, između ostalog, i ovo su dobre stvari što se sad u posljednje vrijeme radi. Branitelji koji su educirani da drže predavanja u školi donose zanimljive materijale filmske i održe jedan sat, recimo, predavanja o Domovinskom ratu, što je jako bitno za taj kraj u kojem se djeca nalaze. Tako da, ne znam, djeca iz Pakraca bi trebali znati koji su, recimo, njihovi heroji u Pakracu, što se to događalo s njihovim gradom. Znate, u tome više djelovati lokalno.
Da, sad ste me baš zamislili jer razmišljam, svi mi koji smo iz manjih sredina znamo što smo i kako se živjelo za vrijeme ratnih stradanja. A i koliko ne se, baš ništa. A koliko se djeci prenose ta znanja koja se događala u svakoj sredina u kojoj smo živjeli. Kako funkcionirate kada ste, sad kažete, dolazi kulturno-umjetničko društvo primjerice u Sibinju pa se sudjeluju u predstavi s vama. Kako je to u inozemstvu koncipirano? U inozemstvu organiziramo Vukovarsku večer. Na početku unosimo plamen vukovarskog svjetla koji smo uzeli na memorijalnom groblju vukovarskih branitelja u Vukovaru. Svećenik blagoslivlja to svjetlo, izgasimo potpuno sva svjetla u sali, u potpunom mraku, od plamena jedne svijeće širimo taj plamen, dakle svjetla na cijelu salu, na sve gledatelje koji u rukama imaju svijeću. I odjednom iz tog potpunog mraka bljesne to svjetlo. Dakle, to je više simbolički to svjetlo hrvatskog naroda, zajedništvo hrvatskog naroda. Nakon toga kreće nastup djece folkloraša, pa projekcija našeg filma, pa nastup odrasle folkloraša, pa malo nešto govora i na kraju zabavni program. Jer mi svaku našu predstavu koja je dakle antiratna završavamo sa pjesmom zajedništva, veselja, ponosa. To je pjesma Lijepali si. Međutim, iako ima malo teških scena u filmu, jer moramo prikazati istinu, jel da, kako je bilo, mi na kraju završavamo sa ponosom, jer evo, hrvatski narod je sa braniteljima nakon 888 godina stvorio slobodnu i neovisnu Hrvatsku. To je velika stvar. Kako, spomenuli ste da se predstava igrala i u svijetu, kako strani državljani reagiraju na ovu priču? I dođu li, čuju, dođu li, osjete li je? Prije svega, kada gostujemo negdje u svijetu, evo sad smo se vratili iz Južne Amerike, sve materijale, cijelu predstavu, sve smo vodili na španjolskom jeziku. Recimo, u Paragvaju nam je bio predsjednik njihovog parlamenta, generali, zapovjednici vojske, nama u času postrojili dva tenka ispred ulaza u salu, sve na španjolskom da njima bude razumljivo i mi na takav način širimo i istinu o Hrvatskoj u svijetu, a sudjelovanjem naših folklornih sastava pokazujemo i tu našu hrvatsku kulturu, baštinu, povijest. Imaju li oni osjećaj prema tome stranci kad vide? Znaju li koliko je to važno za nas sve? Imam osjećaj da stranci to drugačije i dublje razumiju od nas. Mi nekako ono, ajde, bilo je, pa eto, to. Međutim, oni to gledaju drugačije i kroz prizmu naše hrvatske nogometne reprezentacije. I gdje god gostujemo vani, kažemo, pogledajte, kravatu. Kravata je hrvatskog porijekla, kemijska je hrvatskog. Penkalu, da. Tako je, pa raketni sustavi i tako dalje. Ljudi ono ostanu, razumijete, tako mala zemlja koja ima takvu nogometnu reprezentaciju, rukometnu, koja ima takve sjajne izume, pa Nikola Tesla i to. I još pokažemo ovu našu hrvatsku kulturnu narodnu baštinu naroda koji je star tisuće godina, jel da? Zaista dobiju, ona imaju stvarno visoko mišljenje. Ostalo nam je nešto malo vremena do naših vijesti, pa ću vas pitati, 200. je dakle izvedba u pripremi, kažete da još uvijek ne znate gdje ćete i kamo ćete, gdje biste željeli još otići i posjetiti koje krajeve Hrvatske? Prije svega i iznad svega Slavonski Brod. Kad smo započinjali predstavu, na početku naše predstave imamo jednu pjesmu posvećenu poginuloj djeci u Domovinskom ratu. Prvu premijeru smo imali u Vukovaru i želja mi je bila odmah drugu napraviti u Slavonskom Brodu. Međutim, evo, 5 godina nikako nismo uspjeli doći i organizirati u Slavonskom Brodu i sad imamo dogovor za 5. mjesec. Kako bi se reklo, nije da se namećemo, ali neka ovo bude maltene otvoreni poziv. No, još samo informacija za kraj. Nažalost, najviše djece u Domovinskom ratu poginulo je upravo u Slavonskom Brodu. Hvala vam lijepo na dolasku u emisiji. Puno, puno predstava vam još uvijek želimo. Evo, neka sljedeća 200. bude upravo u mom gradu Slavonskom Brodu. Hvala vam.